dobro. Evo, u Mirkova sam. Kjerovi jedu orase. A? Ovo svakon osjeća ima. Oću, bit ću tu cijel dan. Što ga čepa? Dobro. Valja. Ajde. Vidi ovo, gdje ovdje. Šta je to? Kjerovi bok te jel. Pojuć je tebe jednog dana. Opa, na čemu? Hvala dragom Bogu, živi. Znaš kako ide? Isus, Marija, Ustaše, Cibalija. E? Uvijek bilo.